Zdravo, dobrodošli u novu epizodu Optikasta. Ja se zovem Jovan Lučić, a moja današnja gošća bit će Dijana Vojvodić, defektolog, tiflolog, jedan od najboljih defektologa u Beogradu, žena od koje sam ja učio posao, preduzetnica i vlasnica Globo Optika. Dijana, čao, dobrodošla u Optikast, kako si? Hvala, odlično, bolje vas našla. Kako ti se sviđa ovdje kod nas? Lepo, baš mi se sviđa. Jel da Posebno mi se sviđa što je blizu moje kući. <laughs> <laughs> da nisi dugo, da. Da, da, da. Lepo je, baš je lepo. Dijana, ti si po zanimanju defektolog, tiflolog, od skoro i preduzetnica, majka četvoro djece osoba sa puno iskustva, sa puno znanja. 2000. godine de de diplomirala si na defektološkom fakultetu, i prve, prva iskustva stekla si u, uh, indu, kako se to zove? Univerzitetska klinika u Foči, da, da na oftomologiji, da. Znači, nam ispričaš malo kako je to izgledalo? Pa, to mi je bio prvi posao. Mlad čovjek kad se zaposli misli da sve zna, završio je fakultet i misli da je mnogo pametan i onda shvati da samo ima brdo teorijskih znanja koja praktično skoro ničemu ne služe, ne zna ne, ne apsolutno zna da ih primeni. Bilo mi je zanimljivo. Naučila sam dosta o radu sa decom. Radila sam sa decom vežbe fuzije, utiskopiju, više strabologiju, znači ne refrakciju. Naučila sam koliko su povrede oka ozbiljne, koliko se ni najsitnija povreda oka ne smije zanemariti, bukvalno za 24 sata se oko može izgubiti. To mi je bilo, prvi radni dan, čini mi se neko dijete je došlo sa povredom oka koja nije sanirana na vreme i morao je hitno za Beograd da se izvadi oko. To je bilo baš onako traumatično i ja, kroz odrastanje moje djece je bilo, je li povreda oka odmah kod lekara? Zaista, povreda oka se ne smiju zanemariti. Jasno se, kako si, kako si reagovala kad si to videla? Bilo uh, pa bila sam iznenađena, nisam znala da tako brzo može da, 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 se desi tako ozbiljan i veliki problem. A bila neka određena povreda traumatska? Da, da, da. Dete je našlo metak koji je kamenom, kamenom mm. udarilo. udarilo i barut je otišla u oko. Nisu ga doveli na vreme. Stavljali su neke obloge i dete je izgubilo oko. Jasno. Ja, baš tete baš teta. Da. znači povrede oka nikako da ne zanemarujemo. Nikako, odmah kod lekara. Odmah. Bilo Ništa obloge. <laughs> da, znači bilo šta da je u pitanju. Bilo šta povrede oka, mislim ogrebalo na smaca, kuca, može biti bezazleno, ali ipak treba otići kod lekara. A šta se desi u tom trenutku s okom? Onda se isključi samo od sebe, jel tako? Pa kako doći uh... do gubitka u tom smislu? Pa infekcija krene da napreduje Aha. jako brzo. Da. Jasno, jasno. Dijana, šta je to tiflologija? To je smjer koji si završila na defektološkom ja sam kutetu. defektolog, tifolog. Čime se vi bavite? <laughs> ja se bavim rehabilitacijom vida. <laughs> okay. Ja se trenutno bavim kliničkom tifologijom, odnosno refrakcijom i kontaktologijom. Ali tifologija se bavi rehabilitacijom vida slepih i slabovidih lica. U prvo vrijeme samo slepih, tiflos to znači na grčkom slep, <laughs> a u, već odavno u moderno doba tifologija se bavi rehabilitacijom svih vidnih oštećenja, neovisno koji je stepen oštećenja. Rehabilitacijom vida i slepih i slabovidih i bilo kog vidnog oštećenja. A kako izgleda rehabilitacija vida kod slepih? Može da dođe do rehabilitacije vida? A... Kad kažemo slepih, mislimo... Pa, u principu ne sve zavisi šta je šta je uzrok ali kod, kod slepih kod slepih ljudi uglavnom se radi na, na rehabilitaciji na edukaciji na osposobljavanju za normalan život profesionalnoj orijentaciji da tako tifologija ima tiflopedagogija klinička tifologija sa diagnostikom, psihologija slepih i slabovidih Jasno. Tu su bili jedni od predmeta koji si ti... Tako je, tako je. Tako je. Znači, Jel si imala neki predmet tako. koji ti onako si posebno volela? Kako izgledalo gradivo? Kako A, je to? Ja sam se primarno nekako interesovala za psihologiju. Psihologiju dece. Sticajem okolnosti sam završila u kliničkom delu i na svu sreću dopalo mi se. da. Z... Pa ne mogu, ne znam, psihologije su me dosta zanimale. Psihologije dece... Tako. Znači tu si puno naučila u tom, tu si se fokusirala da naučiš taj deo najviše, jel da? Pa jesam, jesam. Mislim, ja sam štreber. Ja sam učila sve redno. <laughs> Dijana, ti si nakon Foče prešla za Beograd i Tako je. počela si da radiš u Optici, u optici Beograd. Hoćeš da mi ispričaš malo kako to izgledalo? Um, zanimljivo. Posle državne firme gdje postoji jasna hijerarhija poslova, ko šta radi, ko šta može i ne, ne može da radi, došla sam u Optiku koja je bila akcionarsko društvo, ali skoro pa privatna firma nekako sa da, okay. već sa definisanim poslovima koje defektolog sve treba da radi i imala sam baš dosta sreće. Tu sam srela divne ljude, doktorku Vasiliju Plavšić i doktorku Valentinu Radonjić, o kojoj su me o refrakciji naučile, pa da kažem skoro sve što znam. bili mentori u jest ti si u optici Beograd ili da kažemo bila smeštena u kabinet za refrakciju, je li tako? Jeste, i kontakt, na sočiva. I kontakt na sočiva. Tako je, su... samo što se tu radio i strabizam. Znači, doktorka Vasilija plašić je bila strabolog. Znači, to je bio jedan ozbiljan kabinet koji se bavio refrakcijom DC, strabologijom i kontaktologijom. Što je za jednog mladog defektologa bio san. Nekako, sticajem okolnosti imala sam sreće da da sta sam u takvom kabinetu Jasno, da, sa jednim se... kompletnim pristupom refrakciji od skija su se širile zenice radila se skijaskopija mislim to se danas rijetko gdje može vidjeti sve na jednom mjestu i kontaktologija i doktorke su radile i kontakt na sočiva da, da, tako da me da, da, uh... da. Meka sočiva tada m, polutvrda GP kompletno se sve radilo što je tada bilo u ponudi Kaži mi gdje si bila smještena, u kojoj radnji, gdje je bio, bio taj kabin? Na Terazijama. Na Terazijama. Tako je. Znaš adresu možda? Ja o Terazije, pa recimo 30 neki broj. Aha. Da, to je bila radnja u pasažu, lepa radnja baš. Nova tada. Jeste imali puno pacijenata tada? Mnogo. Jeste? Mnogo. Tada je, su... Recimo da su pacijenti pa već u pola devet sedeli čekali red. <laughs> Što je danas skoro pa ne zamislio. <laughs> Jasno. Kako je izgledao posao tada i sada? Čime bi mogla da nađeš neke paralele, um, porediš nešto? Pa, što se tiče refrakcije, i tada i sada su slične stvari. Mislim, refrakciju naučite ili ne naučite. To je zanadski deo posla koji se savlada i tu se nešto nije specijalno promijenilo. Kontaktologija je jako mnogo napredovala. Tu se mnogo toga promijenilo. Mogu da kažem da tada pre 20 i nešto godina i sada uh, ja kad sam počela da radim bila su meka godišnja sočiva uh, polu tvrda sočiva i tvrda. to je to i tvrda naravno uh, u ponudi koja sada postoji dnevni meki torici i... Yes, mesečna, dvonedeljna. dvonedeljna apsolutno nije bilo nikakve reči koji je tada bio možda najzastupljeniji proizvođač sočeva čisto da upoznamo ljude da, da oni znaju pogotovo nosioce kontaktnih sočeva koliko se to tada je Optika Beograd imala svoju, uh -huh. svoju fabriku sočiva i naravno prodavala je ta svoja sočiva. prodavala su se Hajdronova Hajdron uh -huh. tako je, godišnja sočiva koja su bila odlična kvaliteta i, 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 Pa Boston mislim da je polutvrda, mada je optika imala uh, u krupnju je pravila i polutvrda sočiva. Uh -huh. Kaže mi, osam godina nije mali, nije kratak period rada. Pa i nije, da. Optika bi je tad U tom znači. periodu sam rodila i troje dece, pa... <laughs> da, je, eto, ako nisam rekao, znači, majka četvoro dece, preduzetnica, sve, sve u jednom. Diana, da, da, da. skidam kapu, to je redko, da tako kažem da neko, znači, pored svih tih privatnih obaveza još krene da napada i da kažemo... To samo možemo poslovne. da damo primjer mladim devojkama da sve može da se postigne yes. <laughs> i da ne mora da se čeka. <laughs> o, ovaj, Optika Beograd je u tom nekom periodu, da kažem, do sredine 2000-te prozirat kroz neku fazu restitucije restoje ra... Pa gasila se, Gasila da kažem. se, eto Tako da. Tako je da, raspala da, se, da. da bira kao manje. Većinu, većina državnih preduzeća u tom periodu. O, da li si poželjala nekada napustiš to da da se baviš nečim drugim? Poželila sam da napustim optiku Beograda i ne da se bavim nečim drugim. Bilo loše stanje tada. Da, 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 da. To je već krenulo. Mislim nije od, odavno već zadnjih par godina nije to bilo to. Ja sam prosto baš sam poželjala da nađem novi posao. Novi posao, tako. Nisi napuštaš uopšte optiku kao ne, struku Ne, ne, ne. Dopalo mi to se. Meni se, se od starta jako dopalo. Tih prvi godinu dana sam bila užasno entuzijastična. Čak su moji ukućeni kad dođem kući kao dosta priče, <laughs> ne zanima nas. <laughs> Koliko si imala godine kad si krenula u optici u Beogradu radiš? 20, kad sam počela da radim 2001. Prve, na primjer imala sam 25 godina. Da, 25 godina. Pa da, godi. tek fakultet. Da. Kaži mi, posle optike Beograd ti si prešla u opto odnosno sani optik tako sada. Je, tako je. Tamo si provela 13 godina, bila si mentor, bila si edukator, bila si poslovođa, bila si defektolog. Kaži mi kako je izgledalo tamo raditi? Pa lepo. Provela sam lepih 13 godina, nekako sam u tom periodu profesionalno se razvila u svakom smislu. Recimo u optici Beograd sam učila refrakciju i kontaktologiju, ali samo u optici o staklima, o ponudi, o mogućnostima baš malo znala. Mogu da kažem da sam u sanji od optiku. Sanji optiku naučila e, skoro sve optici. E, ne, dobila sam priliku da se slobodno razvijam. I mislim da je to baš važno da se jednom mladom čovjeku omogući da se razvija u svakom segmentu ovog da upozna svaki segment tog posla. Uh -huh. Jer parcijalno, ako znamo refrakciju, ne znamo optiku, ne znamo ponudu dioptrijskih stakala, ne znamo kontaktologiju, uvek je čovjek nekako nedovršen. To ja isto mislim da je prednost Anija optika što, ako mu slobodno kaže, svi rade sve u tom smislu, odnosno svi uče sve. Svi imaju priliku da uče Tako sve. Je. Tako je. To je, ta, to je, to je. prednost toga. Ovaj... Mislim, polaže se na edukaciju zaposlenih. Jasne. Tako da... Kaži mi, u Sani Optiku si radila sa dr. Perović u nekom, u nekom trenutku pa, ili je otišla u vrlo kratko, da, da, da. vrlo kratko. I sa defektologom Gordonom Maletić, je li tako? Radila sam, da, Jeste. zadnjih par godina sam, zadnjih šest, sedam godina sam radila sa, sa defektologom Gordonom Maletić, koja je jedna od prvih defektologa koja je krenula u kontaktologiju koja je učila tvrda sočiva u prvim kabinetima za kontaktna na sočiva u Beogradu. I baš se osjećam privilegovano. Njeno iskustvo je dragoceno u svakom smislu. To je ono što se, što se ne može naučiti, što se mora steći kroz veliki broj pacijenata koji prođu kroz. A, vi ste radili na Slavi u Tako njihovoj je. radnji, to je jedna od najpoznatijih tada od optikovih radnji, od sanih optikovih i tamo su bili onako naj, najbolji kadar koji je tada postojao Uh, šta što sam te još da kažem. također radila si sa Albertom Donevskim, jednom tako od je, vrstnih je. optometrista, tako, tako je. kad tako sam da došla kažem. tek u Sanje Optik, imala sam priliku da se upoznam sa Godzom i sa Albertom, tako One su je. Oni su nigdje zajedno radili u tandemu, da tako kažem. Da, da. Kaži mi, Dijana, uh, kako se odlučila otvaranje sopstvene optike? Pa, u jednom periodu u životu dođe vrijeme da čovjek ili hoće da ostvari svoje želje. Ili će da ih negdje sakrije u čošak. Um, prosto mu... poklopilo se, sve, sve kockice su se složile. To je ono što sam istinski željela Pa možda sam uspjela da poprijedim strah. <laughs> mm -hmm. Ja i ti smo mm. dugo pričali o tome. Ja sam tebe motivisao da, da. da probaš. Tako, je, ovo, tako ovo, je. Da tvoje znanje i tvoje iskustvo je ogromno i da prosto ne postoji nešto gdje ćeš ti da nađeš kamens zaplatanja, osim možda tog financijskog aspekta za inicijalno ulaganje u otvaranje radnje, ali da ti si predodređena da prosto tvoja optika i ti kao radnik uspeš i procveteš još više nego što što si cvetala, da kažem, u privatnim ostalim firmama. pa Da, kroz to vreme ja sam stvarno shvatila da, da mi se jako dopada taj posao. Da imam strast koju, koju, koja je prisutna sa svakim novim pacijentom i nikad se nije ugasila za, za 20 kusur godina i poželjala sam upravo to, da imam svoju malu optiku u kojoj ću se baviti svojim pacijentima. Jel si imala neke izazov? Koji ti je bio najveći izazov prilikom otvaranja optike? Birokratija. Birokratija. Dobro. <laughs> um... Pa čovjek se sretne sa gomilom stvari koju do tada nije poznavao. Uh -huh. Sve te knjigovodstvene, birokratske stvari, ministarstva, dozvole, ali korak po korak. Naučila si sve? <laughs> Što mora? Pa da, pa <laughs> no, mora čovjek da <laughs> ovaj, Šta te je motivisalo da sad u tom procesu prebacivanja posla imala si neki težak period prošle godine da ovaj, istraješ? Šta ti je bilo onako glavni mm. pokretač, glavni motivator? Da li su bi to bili, da li je to bila želja za uspjehom, želja za, da kažem, onako, ako mogu kažem, za novcem ili želja za uh, slobodom ili prosto? Pa, mislim da je, da je najvažnije da čovek veruje da je to što radi ispravno, da je to ono što on želi. Mm -hmm. Nisam nijednog trenutka posumnjala da je to ono što želim. I... Kad, kad, kad je ta želja iskrena, nema onda straha. Onda hrabro naprijed. Da, ne, da, da, nema. Da, što, što, nema. Ti to najbolje znaš. <laughs> kako ide ona poslovica, ko ne za strah, ta ide naprijed, je tako? Da, da, da. <laughs> da tako je, to. baš tako. A kaži mi... Trah, strah je nešto što nas putava u svakom smislu. Da li smo preduzetnici, da li smo optičari, defektolozi ili nekim drugim optikama... Uh, strah nas putava da se razvijemo, da budemo slobodni, da preporučimo nove proizvode, da učimo nove stvari, da... Da, to je, to je tačno. Uh, ja prateći tvoj rad i meni se dopada kako ste krenuli, kako ste startovali, relativno skoro ste otvorili. Tako je, pre tri mjeseca. Uh, je, meni se, bu, stvarno mi se dopada u kom tom smjeru ide, a da li si ti zadovoljna? Zadovoljna sam. <laughs> <laughs> Ali, ali može to mnogo bolje mora to mnogo bolje e, šalim se, zadovoljna sam jasno je, to je posao koji se razvija godinama, ništa uopće se ne može desiti za 2, tri, pet meseci izvini, ko ti je bio najveća podrška? E, najveća podrška? pa porodica, porodica naravno, definitivno. naravno da li si imala podršku od države? da li si imala neke podsticaje edukacije? ne, Biro, ne. da li misliš da bi trebalo da Sigur. ženama, preduzetnicima to, to mogući ili sistem ili lokalna zajednica? Pa sad ženama, godi. mladim ljudima, mislim sigurno svima. Jasno. Sigurno da bi, značilo bi. Mislim, financijska podrška, ali i edukacija u smislu šta čovek, šta je sve potrebno, koje korake mora da prođe, koju dokumentaciju treba da prikupi. Da pođe samo iz svog iskustva, iskustva. jedna mala digresija. Ja sam prvu neku edukaciju, od državnih službenika dobio od inspektora koji su posjetili optiku. Nisu mi Rad... još bili inspektori, <laughs> ne moraju da <dažu>. ovaj, <laughs> Radi redovne kontrole i oni su me jako ljubazno, jako fino uputili u sve što trebam da, da kažemo, dopunim, završim i tako dalje. To je bio da kažemo, redak slučaj da je neko pozvao i rekao je, dobar dan, mi ćemo doći kod vas u kontrolu. Oni su došli, ja sam im uredno pokazao sve papire, ako je nešto falilo, na jako lep način su oni uh, meni sugerisali šta da nabavim, šta da pripremim za sljedeći put, da im javim i tako dalje, da bi oni mogli da završe svoj posao kompletno. Inspektori uh, koji rade na terenu, ljudi moraju da znaju da nema potrebe da ih se plaše, pogotovo ako rade sve legalno i legitimno. Naravno, naravno. Da su to divni ljudi koji su tu. Moj je utisak da su oni mene onako pogledali i rekli svaka čast, Mlaci, evo mi ćemo ti pomognemo ako eto već nisi išao na neke kurseve u nacionalnu službu za zapošljavanje i tako dalje. To, je jedi, moj, da kažemo, onak, moj iskustvo, moj slučaj bio. Da, da, da. Ja sam imala lepo iskustvo sa inspe inspektorka iz Ministarstva zdravlja, isto bila divna žena koja mi je isto također mnogo pomogla. Da, svakako. Dijena, imam nekoliko kratkih pitanja, Slično. ovaj, pa, se na pa nastavljamo znači, teme. Uh, Volio bih samo da mi odgovoriš brzo, eventualno, Znači, ako imaš neke prosto nešto da... Da, kakva su da, da, razložiš, razloži, ali ovako. Naočar ili kontakt na sočiva? ne može tako. Naočar ili kontakt voli? na sočiva? Šta više voliš? Eto, možemo tako. Kontaktna sočiva ne smaju da isključe naočare. Jasne. Alergična sam na to pitanje, naočare ili kontaktna so, kontaktna sočiva ne mogu sočiva ne mogu da isključe naočare. Naočare mogu u nekim situacijama da isključe kontaktna sočiva. Svi nosioci kontaktnih sočiva moraju da imaju naočare. Ja, to je, je standardno te do do toga, ali eto, ajde, ovak, šta više voliš da prodaš, naočare ili kontaktna sočiva? Naočare. Naočare. Fotostaklo ili sunčano staklo? Foto. Foto. Mineral ili plastika? Plastika. Sa izuzecima A... kada je neophodan mineral. Dobro. Stakla sa antirefleksom ili bez antirefleksa? Sa antirefleksom, naravno. Esilar ili hoja? Mm -hmm. Može i jedno i drugo. Dobro. Odlično su stakle jedna i druga. Sajs ili rodenštok? Uh malo sam imala iskustva sa njihovim staklima, ali ima ljudi koji preferiraju njemački kvalitet. Znači, misliš da, da, su dobro stakla? Sigurno, sigurno. Uh. Ove, Dijena, sa kojom se refraktivnom greškom tebi najčešće javljaju pacijenti? Da li su oni Mladi ljudi miopi. To je minus dioptrija? Tako je. Uh, posle 40. hipermetropi. Hiper, hipermetropi. Pa rekla bih, da. Tako Ili hipermetropi. Pa i hipermetropi i presbiopi. Što imaš više mladih, ajde kažem kroz kompletno iskustvo, da kažem sad ajde zadnjih i koliko 13 godina u sani optiku i kod tebe sad, uh, jel više dolaze mladi miopi ili da kažemo stari hipermetropi? Pa u sani optiku sam imala iskustvo, čini mi se da je više bilo uh, presbio pa tih ljudi posle 40. Uh, sada za ovih tri meseca u svojoj optici ne bih mogla da mislim da da mi dolaze i, i mladi ljudi uh -huh. podjednako uh -huh. Kaže mi ajde da sad malo objasnimo gledalcima šta je to miopija Miopija je refraktivna greška uh -huh. kada se svetlosni zraci seku ispred mrežnjača Koriguje se minus diop, minus staklima uh -huh. uh, to je kratkovidost okay. hipermetropija hipermetropija je također refraktivna greška, svetlost se sjeku i za mrežnjače, koriguje se plus dioptrijom, dalekovidost. Šta okay. je, okay. šta je to stigmatizam? Astigmatizam je refraktivna greška kada rožnjača ne prelama podjednak u svim meridijanima. Znači potrebna je korekcija cilindričnim staklima, Sad postoji fiziološki astigmatizam. Dobro, da ne da. ulazimo. Da. Da. Astigmatizam može da bude ili u plusu ili u minusu. Je to tako čisto je, da ljudi tako znaju. Je. Može biti udružen sa miopijom, hipermetropijom. Dobro, a šta je to strabizam? Je. To je ono što mi radimo u optikama. Da. Uglavnom korigujemo refraktivne greške. Strabizam? Strabizam je poremećaj, anomalija pokreta očiju ili, ili poremećaj binokularnog vida. Ok. Šta je prezbiopija? Prezbiopija je stanje posle 40. godine slabija akomodacija, sposobnost oka da promeni prelomnu moć da vidi jasnu sliku i na daleko i na blizu i prosto potrebna je korekcija na očarima na blizinu. Okay. Znači to je ono kad ljudi od yes, ruke. Tako je, tako je. Tako je, okay. tako je. Izbjegli, bi, izbjegli bi reč staračka dalekovidos. Pa okay. uh, pošto sam ja prezbiop uh, ljudi u 40. nisu starci, nisu. <laughs> ni u 50. a muškarci se posebno boje te reči staračka, staračka. <laughs> dalekovidost. I onda odgovlače taj moment nošenja naočara do, dok su im dugačke ruke izbegavaju, da dobiju naočar jer pomisle da je to nekako moment kad su već ostarili, što to, nije e, tačno. To sam i ja primetio, znači žene a uh, posle 40. godine su uvek uh, češći klijenti nego muškarci tako je, tako je. to je nekako uh, zaista kao da se muškarci ili momci muškarci plaše prosto pravdaju naočara. se pravdaju I duže ruke misliš, ja u iskustvu pa? svi oni dođu i krenu da se pravdaju odjednom, ja sam video odlično, to mi se odjednom desilo u zadnjih mjesec dan. <laughs> to Daki, se svima dešava. polutvrda ili meka kontaktna sočiva, šta je razlika? Ajde da samo mm. najprostije objasnimo nosioci. Mokim, razlika je u uh, materijalu. Razlika je... i I meka sočiva imaju svoje prednosti mane i polutvrda sočiva imaju svoje prednosti mane. Znači razlika je u materijalu i, i može da bude razlika je. i u dužini nošenja. Apsolutno. Da, da. Polutvrda sočiva su uglavnom godišnja sočiva. Meka sočiva mogu biti dnevna, dvonedeljna, mjesečna, tromesečna. Važno je da, da se dobro uradi anamneza, da se indikuje nošenje sočiva koje najviše odgovara pacijentu. I vezano za njegovu refrakcijonu grešku, i financijski moment, i Mm, jasno, jasno, Dosta stvari su bitne kod odluke da li polutvrda ili meka sočiva. Kako se određuje dioptrija za jedna kako za druga? Jel postoji neka velika razlika? Pa da Čisto postoji. Opet, da, da objasnimo pacijent, znači oni sad kad dođu na pregled i kažu žele sočiva i sad uh. ti sad ustanoviš da mogu da nose sočiva. Gdje ćeš ti napraviti razliku u pregledu za meka, gdje ćeš napraviti razliku u pregledu za U principu, tvrda, mladi tvrda? ljudi najčešće ih zanima ta udobnost. Uh -huh. Polutvrdo sočivo mogu da nose svi pacijenti uh -huh. Njihova mana je što su manje udobna Što su predviđena za kontinuirano nošenje Svako, Svaki prekid nošenja polutvrdih sočiva podrazumijeva ponovno prolaženje kroz period navikavanja Znači to su sočiva koje se nose svakog dana Ali se i dalje kombinuju sa naočanjem uh -huh. uh, Meka sočiva Obično meka sočiva ne mogu da nose ljudi koji imaju stigmatizam veći od jedne dioptrije. Moraju da nose meka torična sočiva. Znači meka sočiva sa cilindrom. Tako je, tako no. je. Polutvrda sočiva mogu da koriguju astigmatizam rožnjača ako postoji. Svojim dizajnom, baznom krivinom mogu da koriguju taj astigmatizam. Tako da do mogu koliko da ih... ili to se zavisi od tipa i vrste sočeva? Tamo, mek... GP torik može i veći, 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 astigmatizam da koriguje. Obično sverno GP sočivo do 3 dioptrije astigmatizam. Ok, može da, da, korigu. da koriguje. Da Dobro. Šta su prednosti mekih, a šta su prednosti polutvrtih, odnosno gas propusljivih? Prednosti GP sočiva gas propusljivih su što su Mm, zdrava za oko. Manja je mogućnost infekcije. E, Jeftina su u odnosu na meka korigu lepo astigmatizam. Nikad se ne može astigmatizam, posebno veći astigmatizam korigovati dobar vizus se postići sa mekim torikom kao polucvr, sa polutvrdnim sočivom. E, pa da kažemo, i za one pacijente koji nisu baš odgovorni uvijek je preporuka polutvrdo sočiva, ne meko sočivo. Mm -hmm. e, godišnja sočiva su dobra su, zdrava su za oko, propuštaju se Oni imaju veći propuštaju kiselnika nego meka sočiva ili? U kom smislu su zdrava za oko? Pa manja je mogućnost infekcije. Svako. U meko sočivo ima veliki procenat vode. Aha, I to, to je, Tako je, tako je. I ona priča, ako se ne menja redovno, ako se ne vodi računa o higijeni, ako se spava sa njima, neminovno će doći do infekcije. Što su mane gastropotljivog sočiva? manje je udobno, žulja. Žulja, dobro. Žulja, to je ono što mladi ljudi nikako ne vole kad, kad treba da se odluče za... Mm-hmm. Uh -huh. za polu je, listin, je digresija listina da su muškarci, pacijenti koji su bili nosioci kontaktnih sočiva u kabinetima za kontaktologiju imali svoj dušek tako i kada kontaktolog, odnosno metrist ili kogod, postoji kontaktno kontakt oni padnu u nesvost. Tako je, tako A Zbog re. čega to? Pa verovatno im je prag bola niži žine. ženama, jel da? <laughs> da? Da, da, I su se nesvešćivali? Dešavalo se, da. Zanimljivo. Zanimljiv, svakako. E se tebi desilo nekad? E, nije mi se desilo da padaju nesvest, ali da ozbiljno plaču, da. Ja, <laughs> momci. Imala sam situaciju kad je jedan momak došao, nije za pol da već za meka sočiva. Prosto neki ljudi su jako osjetljivi, jako osetljivo oko koje ne može da toleriše kontaktno očivo i njegova ž... devojka je spremao se za svadbu, devojka je želela da on nosi sočiva po svaku cenu na svadbi i on je iz ljubavi valjda prema njoj odlučio da da ponese to sočivo, iako je njegovo oko u svakom smislu to sočivo odbacivalo. Meko sočivo. Meko sočivo. Sa suzama, sa crvenilom, nikako ga nije podnosio, ali bio je uporan. I došao je, došao je da, nije, manipulacija mu je bila loša, nije mogao da stavi, nije mogao da skine. I tu je bio jedan stariji doktor i on mu je dao praktičan savjet. Skini sočiva, skini naočare idi na venčanje bez ičega. Što si gledao, gledao si. <laughs> <laughs> A kaži mi, Dijana, što je prednost mekih kontaktnih sočiva? E, prednost je što su udobna. Dobro. Posle nekog vremena kratkog se ne osjećaju. Prednost je što su zgodna za povremeno nošenje, za sport, za putovanja za nek neke aktivnosti gdje nije zgodno nositi naočare. To za povremena nošenja. Za Tako je. Oni imaju, su ta kontaktna, mesečna kontaktna imaju nekoliko režima nošenja. Dnevni, dvonedeljni, mesečni, tromesečni, šestomesečni i godišnji režim nošenja, jel' tako? Tako je. Grižo. Ti nisi za ta nikako, na duže staz, tri mjeseca maksimum Nikako Maksimum, možda. maksimum, maksimum mm -hmm. jer ono što smo pričali na početku, kad sam se zaposlila te 2000. -te godine, uglavnom su se nosila godišnja sočiva meka, skoro da ne poznajem pacijente koji nisu imali infekcije koji su lečili Aha. više puta godišnje i tako godišnje znači... sočivo meko teško da može ostati godinu dana u dobrom stanju posebno u današnje vrijeme gdje nekako ljudi su sve više u klimatizovanim prostorijama sve više imamo suvog oka da, indikacija prednosti polutvrdih sočiva su što može da nosi se, polutvrdo sočivo se nosi kad je suvo oko, što je kontraindikacija kod mekih sočiva. Zanimljivo, nisam to znao. znači, ne baš meko, ne znam, sočivo, meko sočivo se ne preporučuje kada je suvo oko, tako je. Radi A... se taj Širmerov test i ako je oko suvo, znači to je kontraindikacija za meko kontaktno sočivo. Je li to obavezno raditi Širmerov test? E, pa, u principu, Opravili. kontaktolozi sa iskustvom primete, primete verovatno ja, ali naj, najsigurnije ga je uraditi meni se desilo par puta da i pacijent sami primete da, da. da, da imaju suve oči i pitaju za sočiva, ja iz, da kažem poučeno upravo tim iskustvom da, kao kontraindikaciju da, da. da nije preporučljivo nositi mislim ima nekih bolesti koje, koje također izazivaju oko. E, reumatska obolenja hormonske terapije recimo devojke kontraceptivne pilule to sve može da izazove suvok Uhum. E sad sve zavisi, nekad je dovoljno da se kapaju veštačke suze, ali nekad prosto nije dovoljno. Da li imaju nemane meka kontaktna sočiva? Znači pogodno su za infekcije, to smo rekli, nisu udobna kad se nose šest mjeseci godinu dana, da li imamo još nešto gdje bih ne preporučili? Pa meka sočiva se mogu preporučiti svima, mislim nisu meni nisu prvi izbor recimo kod visokog astigmatizma nikad, jer... Ako je pacijent već zainteresovan da proba i jedna i druga, bolje da nosi polutvrda jer će dobiti stabilniji vid. Ali meki torik također može da reši tu situaciju. Sad to je, to je opet onaj anamnestički podatak i razgovor sa, sa pacijentom šta bi on prenosio. Bitno je da se pacijentu iznese Istim. prednosti tako je, prednosti jednih mane jednih i drugih, pa da se proba kroz, kroz jedan pregled koji traje malo duže kad se radi o, tako, o prvom pregledu za kontakt na sočiva, da se odluči za najbolji izbor, Aha. za najbolje rješenje. ne bi trebalo biti sugestivan to je sad možda je za kolege kada pričamo o sočiva, da očima, pa to ne svojih preferen... odnosno zahtjeva. Važno je, znači ako neko ako osoba ima 15 godina i želi da nosi samo sočiva kad ide na sport. Meka sočiva su svakako najbolji izbor. Ako je to mlada osoba koja ima visoka stigmatizam i želi da kontaktna sočiva budu prvo, prvi izbor, znači prvo pomagalo, svakako su polutvrda sočiva bolji izbor. Uh -huh. E sad to zavisi naravno šta, čime se bave pacijenti, u kakvoj sredini rade. Jasno, mnogo faktora zavisne da, da li će tako se tako preporučiti. Kaži mi, sočeva u zatvornom prostoru... Da li su pogodna za nošanje ili nisu? Da li je bolje nositi naočar u tim slučajevima ili ne? Kad pričamo o zatvorenom prostoru, ja se izvinjam evo, da malo bolje ra ra rašlanim pitanje. Osobe koje rade u kancelarijama sa dosta ljudi gdje imamo priliv veštačkog vazduha, odnosno gdje nemamo priliv prirodnog vazduha kroz otvoren prozor i tako dalje, da li je pogodnije za te nosioce da nose sočiva ili da nose naočare? Pa Teško je tako jednostavno. Sve zavisi kakve su dioptrije. Neke anizometropije, velika razlika, to je indikacija za kontaktna sočiva. I ti pacijenti prosto treba da nose kontaktna sočiva. U nekim varijantama kad neko nosi plus, minus, dva dioptriju, to je stvar njegovog ličnog izbora. Nosioci kontaktnih sočiva, mi svi znamo, uglavnom ne vole naočare. Oni ne žele u javnosti da se pojavljuju sa naočanima. Jasno. <laughs> Šta god mi rekli, oni će nositi kontaktna na sočiva. E sad, ako neko gleda u ekran u zatvorenom prostoru 10-12 sati, realno je da će mu oči na kraju dana biti suve, da mora da nosi najkvalitetnija sočiva, da vrlo vodi računa o treptaju. Da kapa veštačke suze. Da kapa veštačke suze. Okay. Tako je. Koliko je bitna higijena u državanju kontaktnih sočiva? Veoma, največ. Vsaki kontakt sa oko, roke morajo se peru. Jasno. Sočiva moraju redovno da se menjaju. Mesečna, nema dvomesečnih soči na tržištu. ja, znači, ako pričamo o... Da sad objasniš šta te je tela da kaže. No, dolaze pacijenti i kažu ja nosim dvomesečna sočiva. Na tržištu ne postoje dvomesečna sočiva. <laughs> ja imam fotografa, pričao sam to u prošlom podcastu, tebe dopoznam uh, zbog uh, posla kojim se bavi, ovaj, nosi neka kontaktna sočiva, alkonova, aeroptiks, ali nekada taj njegov režim od mjesec dana prerasti u režim od dva mjeseca, nekad dva i pol mjeseca. Ali uradili smo nekoliko naočara. I da mi nosi sočiva primarno. Dobro, I to je ta, mislim, dobro. prema ali, ali, naočarima. Sočiva mogu da budu prvo pomagalo, primarno pomagalo, ali kad se dođe kući treba da se skine par sati da se nose da se nose na Ujutro kad se otvore oči ne mora iste, sekunde da se stavi s oči. Diki, je li imaš omuljeni brand na očara? Na očara. Jo, pa nema, ja mnogo volim na očara. <laughs> sada, sada, bih trebala da reklamiram brendove koje ja imam u svojoj optici, ali volim baš naočare jako. Volim celuloidne naočare, volim okruglu modelistiku. To su plazme, znači celuloidne naočare ili acetatne ja naočare, ljudi znaju, to su naočare napravljene od neke vrste plastike organskog porekla. Tako je, tako je. Tako je, sviđa mi se Karl Lagerfeld. Ot otkrila sam sad ovog Javier Garciju, baš su lepe naočare. Lagane, zanimljive, lepo obojene, vesele. Dok si radila u Optici Beograd, koji ti je bio omiljeni brand? Ako si tada, zalazila tada u pa prodaju? Pa tada sam slabo zalazila. U to. Bila sam isključivo u, u kabinetu. Nisam, nisam ona o ramovima, dioptrijskim i o staklima baš skoro pa ništa znala. U sani optiku? A u sani optiku... Saint Laurent. Saint Laurent. A vidim da, da nosiš Vivian Westwood. Vivian Westwood, jeste. Ona ovaj je šašava skroz. Jeste, jeste. Vivian Westwood mi se najviše sviđa. To ti je tad bio najomiljeniji brend. Da. Dobro. Karl Lagerfeld je trenutno. Pa da. Vidio sam da radiš i pro design. Tako je, guess. guess Sviđa mi se guess. Da, ima lab design. Sviđa mi se Kreuzberg Kinder. Kreuzberg Kinder, odlično. <laughs> Možda će mi poslati, postati omiljeni brand. <laughs> e, moguće. Kaži mi, e, kak, kakve voliš? Šta, šta, šta ka, kažem, voliš ne šta ti preferiraš, nego šta voliš da izabereš? Naočare su, svojim pacijentima, da. na, biranje naočara je jedan ozbiljan proces. Da. I nekako potrebno je da upoznamo pacijenta, da, da naočare odlikuju nekako naš karakter, naše biće. E, važno je da naočare postanu dio nas. Okay. Diki, imam sad još jedno pitanje. E, zašto je bitno kupovati sunčane naočare u optikama, ne tkineza na pijaci i tako dalje? Zato što je bolje ne nositi ništa nego naočare kupljene kod kinesa. Zato što je mnogo važno da to sočivo ima uve zaštitu. Jer tamno staklo, ako nema uve zaštitu, naša zenica će prirodno da se raširi, jer nema dovoljno svetla i propustit će više uve zraka nego da ne nosimo ništa. Jer bi, da ne nosimo ništa, zenica bi se skupila prirodno ne, i ne bi dozvolila toliko količinu. Tako je, tako je ja imam isto jednu... Ljudi između ostalog kupuju naočari na pijaci, u opoteci i tako dalje. Sad sve to manje više ok. Mislim, ja sam više oguglo na te stvari. Ali ih pitam... A nije dok... ok. Ali ja ih pitam. Da li biste otišli na pijacu i kupili neki lek? Svi su rekli ne. Pa naravno. Če niko ne bi otišao na pijacu, na tezgu od nekog dilera lekova, kako god, i kupio leka. Tako je. Ono što ja još navodim kao prednost u kupovini naočara u optikama to je garancija Tako je. na nesaobraznost proizvoda. Znači kada RAM ima neku fabričku grešku ili fabrički defekt, ne pričamo o tome kada ga vi slomite, nagazite, spavate, izgubite, šta god. I o tome što podstičemo privredu Srbije, Srbiji. Odnosno, mislim, platit ćete kroz taj račun neki porez, odnosno prodavac će platiti neki PDV, šta god, i država će biti bogatija za neki određeni iznos novca, jel? Tako je, a ono što je primarno, moramo čuvati svoje oči. E, pa dobro, da. Mislim, naše kualite, su, naše tako su bake govorile, čuvamo kao očinji vid. <laughs> tako da to sa pijacama... Dijana, ti si ekspert za, i sad Expert. između ostalo, e pa jes, ekspert za dioptrijska sočiva, odnosno dioptrijska stakla. A kaži nam koja je razlika između bifokalnih stakala i multifokalnih ili progresivnih stakala kako god A, razlika je bifokalno dioptričko staklo ima dve dioptrije, daljinu blizinu i fizički, fizički je razvojena blizina i daljina imaju one Tako. vide se je, tako. i sad postoje neka rješenja da to bude malo lepše, da se manje vidi ali da kažemo da je relativno prevaziđeno rješenje bifokal ja ga preporučujem i dalje nekim svojim klijentima prosto ja zagovaram maksimalno individualan pristup u preporuci dioptrijskih stakala svi smo mi različiti bavimo se različitim poslovima tako prema tome treba da nam se preporuči šta je najbolje za nas okay. nekim pacijentima je bifokal odlično rješenje daljina, blizina, praktično multifokalno staklo znači ima tri dioptrije to je postepen jedan prelaz daljina, srednja daljina, blizina Estetski izgleda lepše, postoji više mogućnosti u izradi, dorade, Jasne. tako da... šta je staklo bifokalni. Šta je prednost, je bifokal. šta je prednost uh, bifokalnog stakla odnosno multifokalno? Postoji neka prednost? Kada bi ti rekla nekom pacijentu ovo je bolje rješenje nego Pa Možda kod nekih starijih ljudi koji već duži period nose bifokale. Oni su tim pomagalom zadovoljni ne koriste računar, koriste i daljinu i blizinu. Prosto zadovoljava sve njihove potrebe. Da li deca mogu da nose ta stakla? Mogu, mogu. Zašto deca se... nakon operacije katarakte znači dobiju bifokalna stakla, ali ne postoji razlog da se deci isto ne preporuči progresivna u tim situacijama. Ok, ok, nakon operacije. Tako, tako, je. Dobro. Šta je prednost multifokalnog stakla? Šta je multifokalno staklo ili progresivno staklo? Prednost multifokala, to je jedino pomagalo posle 40. ili 45. gdje mi možemo u svakom trenutku da vidimo. Bez da vadimo iz torbe, iz džepova, da stavljamo neke naočare za čitanje na vrh nosa. Znači, glavna prednost je što u svakom trenutku imamo polje jasnog vida. U svim udaljenostima. Tako, tako, I daljino tako. je za računar, možemo tako, da ih napravimo tako. i za čitanje. Dobro. Uh, kaži mi, koja koja takla koja, ti najčešće preporučuješ, um, multifokalna? Multifokalna? Uh, para ja, mojim pacijentima čim uđu u 40 -u, čim osete te, te prve simptome prezbiopije, da im nije baš jasan vid na blizinu, preporučujem stakla koja su dizajnirana za mlade prezbiope to su stakla. Sad ne moramo reklamirati, svi proizvođači imaju to rješenje za ljude između 40. i 50. To je dosta konforno rješenje, gore je daljina ili ne mora biti daljina. Dioptrija, znači ne mora biti dioptrija za daljinu. Ne morate nula. imati dioptriju za daljinu da bi nosili staklo za mlade prezbiope, ali svakako možete izbeći nošenje naočara na vrh nosa. Mm -hmm, da ne izgledaju stari. Tako, tako je, tako je. Prednosti tih stakala što su, što, je što vi hteli ili ne morate da gledate kroz pravu dioptriju. Mm -hmm. Mana naučara za čitanje. Kad kažemo samo naučare za čitanje, naučare za čitanje su pomagalo koje služi za 30-40 cm do pola metra. Ne smete s njima gledati okolo. I najveću grešku koju naprave većina mladih biopa urade naučare za čitanje i s njima malo po malo krenu da gledaju po kancelariji, u kolege, u, u svoje klijente, zavisno šta rade i te naočare za čitanje pretvore u naočare za daljinu. Mm -hmm. I ubrzaju rast svoje dioptrije nepotrebno. Da, to ja kažem, dupliraju skoro dioptriju. Tako je, da, tako je. A, Dobro, znači, samo eto, mladi prezbiopi imate proizvod u svim optikama, zatražite ga kao proizvod za mlade prezbiopi, da sad ne širimo tako je. nazive, jer nećete se snaći. A, znači, mo, gore može da bude nula dioptrija ili vaša dioptrija, a dole u donjem polju stakla, u nevidljivom da kažem polju stakla postoji dodatak dioptrije, dodatak vaše potrebne dioptrije za čitanje i za rad. Tako je tako. Kaže mi kako izgleda proces adaptacije na multifokalne, on komplikovan, je on težak. Pa ja bih rekla, ja izbjegavam rečno vikavanje. Uh -huh. e, ja mojim pacijentima kažem da treba da nauče da koriste jedno novo pomagalo kao i svako novo pomagalo treba neko vrijeme da čovjek mozak u stvari da prihvati jednu novu sliku jednu e, novi način gledanja uh -huh. e, ako se pacijentu jasno sve predoči to znači da mu se kažu prednosti progresiva mane progresivnih stekala e, ako pacijent zna šta će da dobije šta očekuje ako mu se ne ispriča bajka da bi on kupio progresivno staklo, mislim da nema razloga da ne, ne da se prihvati nenavitno. to novo pomagalo Znači, tako, suština je u tome je. da ljudi uh, steknu nov način nošenja naočara u odnosu na ono, na primjer, ako su već nosili. Ok, uh, nadam se da ćete razumeti ovo. Svakako konsultujte sa vašim optičarama ako budete željeli da probate to staklo. Kako su preporuke za ljude koji provode puno vremena ispred računara? Šta bi savjetiš ti njih najčešće? Uh, uvek, uvek stakla sa plavim blokatorima. Znači, uh -huh. svi oni koji provode više od četiri sata, a svi provode više od četiri sata, ako ne gledaju ekran, gledaju mobilni telefon, stakla sa plavim blokatorima. Jasno. Li... I ono što bih voljela da naglasim, to je da deca treba da nose stakla sa plavim blokatorima. Da li postoji neke nos tih stakala? Sad, pomenula si decu, pa da znaju da. roditelji da li su ono preporučljiva u svim slučajima. Apsolutno. Mislim, ta stakla treba voditi računa kod ljudi koji, koji rade sa bojama, neki grafički dizajneri, modni, neko ko radi kome su vrlo bitne nijanse boja. Postoje dve varijante tih stakala. Jedno staklo malo menja boju, papi, malo menja boju na žučka, stoji, postoji opcija da se to izbegne, o tome treba voditi računa. Jedan kolega je e, rekao da se njemu pacijenti javili e, da nakon nošenja tih stakala postoji mogućnost, tako su oni opisali to kao osjećaj da im se spava. Plavo svjetlo je zaduženo za naš prirodni bioritam i cirklidijanski ritam. Ovo, i plavo svjetlo ako ga potpuno sečemo od, od oka, naš mozak neće znati da li je dan, da li je noć, odnosno misliće će da je noć, da je vrijeme za spavanje. Ja uvek savjetujem ljudima, znači ako nosite stakla sa zaštitom od računara, između ostalog da prosto malo naprave pauzu da ih ne nose kontinuirano nego da puste malo i prirodnog svetla. Pa da, ali tu isto postoje mogućnosti da se blokira samo štetni deo plavo ljubičastog spektra, mm -hmm. a da se propušta plavo svetlo koje nam je korisno. Ok, znači postoji i takva vrsta stakla. Tako je, tako je. Kada optičar kaže 1.5, 1.6, 1.6.7, 1.7.4, šta, šta to znači? dolaze ljudi i kažu, ne, nije nešto rekao nešto, 1.6, 1.5, 1.6, 7, ja ništa ne znam šta mi je rekao. Šta znači to? Ukratko da objasnim u pacijentima da ih ne zamaramo šta je 1.6 indeks, 1.5 indeks, šta znači to za, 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 nosioca? To znači da posle određenih dioptrija je staklo potrebno tanjiti. Ne da bi vam optičar uzeo novac, već da bi vi dobili kvalitetnije pomagalo, koje će estetski izgledati lepše, koje će biti lakše, koje će biti adekvatnije za vašu dioptriju. Znači, tanja stakla za visoke dioptrije su preporušljiva zbog estetike, težine, vrste, vrste rama, na primjer, koji će je. da se montira tako Je. Ako ste odabrali veći ram, imate veći minus, morate ići na veći indeks stanjenja. Isto znači kod plusa, pogotovo ako mora da se izvuče veliki prečnik stakala, ono tako se je. zadeblja. Tako je. Dobro. Kaži mi, Dijana, kad, kad, šta ti kad savjetuješ svojim pacijentima kada da dolaze kod tebe na kontrola. Ili, mislim, generalno, kroz rad, kakvi su to savjeti bili? Zna uh, koliko da dođu? Pa nosioci kontaktnih sočiva treba da dolaze na š, mekih na šest meseci. Dobro. Polutvrdih na godinu dana prije novog poručivanja. Naravno, pacijent čim osjeti neke tegobe u smislu lošijeg vida, neadekvatnog pomagala u bilo kom smislu, treba da dođe na kontrolu. Jasno. Kod prezbiopa, recimo, dioptrija se sigurno između 45. i 55. najviše menja. Uh -huh. Čim osjete da, da, da taj vid nije više zadovoljavajući, treba da dođu na kontrolu. A deca? Kad su kontrole kod dece? Šta, šta, ste preporučili uh, vi ti, doktorka Kod Blav, deče, pa to je isto dosta, dosta teško tako jednostavno odgovoriti. Zavisno ako se radi o strabizmu, deca svakako treba da dolaze češće na kontrole, jer se njima i češće menja dioptrija. Ako, još, ako je posebno ako je udruženo sa nekim strabizmom, na, na dva, tri meseca, na šest meseci minimum. Dobro, ok. Kako izgleda ispitivanje vida kod odraslih, kako kod deca? Šta se tu primarno razlikuje? Primarno se razlikuje deca jako akomodiraju. Djeca uh -huh. Deca hipermetropi mogu da sakriju 4, 5, 6 dioptrija, a da je dobro vide, a da imaju dioptriju. dioptriju tako je. Znači, deci je neophodno proširiti zenice da se neutrališe akomodacija da bi se objektivno videlo šta njihovo oko nosi. Kod odraslih ljudi akomodacija je, da kažemo, skoro pa zanemarljiva, posebno posle 40. godine, tako da je jednostavnije određivanje dioptrije svakako. Kaže mi, ovo je jedno, u mojom mišljenju, zanimljivo pitanje, kako ti pristupaš sa ljudima koji dođu kod tebe ili dođu u optiku? i kažu ja ne volim naočare, moram da ih nosim ima joj verziju prema njima kako, šta njima savjetuješ šta oni da rade pre neki dan mi je bila jedna mlada devojka 19 godina ima visoku dioptriju nosi kontakt na sočiva i nijedan argument u korist nošenja naočara pola sata dnevno nije uvažila um... U tim situacijama je pustim da odraste. Uh -huh. Da shvati da su joj naočare neophodne. Čim se prvi put sretne sa nekim problemom, a to može biti banalna prehlada i da ne može da nosi kontaktno sočivo, da nije ni preporučljivo da nosi kontaktno sočivo, shvatit će da su joj naočare neophodne. U tim situacijama ljudi moraju da se suoče sa potrebom nošenja naočara. Aslim. Ali... ali nema razloga nekoga da silimo da nosi naočar ili sočiva prosto. Naše je da im predočimo sve prednosti, nedostatke, potrebe, Jasno. da ih posavetujemo. Ja isto, znači to, to, je već ta borba u suštini znači kada, kada, kada je kupovina naočar u pitanju, pogotovo kod ljudi koji čak i ne žele da nose kontakt na sočiva, neko došli imaju problem s vidom, neće da nose sočiva, ili imaju dosta male dioptrije, a nedovoljno vidno štrine, da, da. da nosi ovaj, sočiva i onda dođu u znači ja ne volim naočare, mrzim naočare, mene to smara znam kao ovako, izgledam onako A, šta, šta, ih posavjetovati? Pa. <laughs> šta najčešće ti kažeš? Kažem realnu situaciju ako neko nosi minus 0,5 da je najbolje da nosi naočare jer to nije dioptrija za kontakt na sočiva i to je to? Ali na insistiranje pacijenta ako on želi da da stavlja ski, da vodi računa o sočivima, naravno može da proba. Uh -huh. Da, ja uvijek mojim pacijentima kažem da su oni psihički pripreme na nošenje naočara. I stvarno im to kažem, jer to je to je to potos. Nošenje naočara nije isto kao i kad kupiš patike. Nije. Ali bi trebalo da bude. Znači ako kupuješ patike jednogodišnje, ne vidim razloga da ne kupiš jedan naočara da kombinuješ. To je modni dodatak, to se menja. Tako to je. se koristi svakodnevno. To ti je na licu, to se prvo vidi kad To je deo nas, to je. Tako je. je. Jeste, to, to se prvo vidi baš tako. Ja im kažem da se psihički pripreme, da istraže malo na internetu šta šta im se dopada, kako bi to volili da izgleda i da tek onda uđu u probu. Da pre toga saznaju otprilike svoju dioptriju. Ja mislim da, li je to da Ja mislim divinu, da na na niko ne može sam da odabere. Uh -huh. Za odabir naočara je potrebna pomoć stručne osobe. <laughs> ja to isto mislim. <laughs> Zaista. Mislim, svi mi koji dugo radimo u optikama, kad ti uđe neko, ti već znaš šta, njemu, šta će mu dobro stajati, koja veličina rama, e, zavisno od njegove dioptrije, čovjek sam ne može da odabere naočare. Da, je, ja isto mislim. E, samo ne volim ovako, ja se izvinjam, da nispadam da kritikujem, ali... Znači da se ne mogu birati preko slike kada vi slikate važnim telefonom i onda pošaljete na Viber nekoj osobi koja relativno nema nekog iskustva sa nošenjem naočara da pustite nju do oceni. Zašto? Zato što mi kad radimo slikanje, to je proces koji traje satima da bi ta slika, Naravno. da bi te na, očeri, na licu ispale onako kako zaista stoje. Vi sad ako uradite neki selfie, da li je dobro svetlo, da li je mutna kamera, da li ste se Tako nasmijali, je. da li ste se namrštili, da li ste lepo namestili naočare To će sve da na to da neko ko bude gledao preko poruke tu sliku, jel, da kaže evo je dobro, ovo nije. Meni se hiljadu puta desila situacija da je osoba odustala od tog nekog rama koji je po mom mišljenju Savršeno stajao. nevezano da li on košta malo ili mnogo, samo zato što je neko ko nije tako je video. Ovaj, dođite sa nekim, znači ako dolazite, dođite sa nekim, povedite pratnju mamu, tatu, brata, devojku, dečka, sestru, koga god da vam pomogne pri izboru, da on to vidi uživo. Spremite uh, se psihički na nošanje naočara. Ja sam ovoj naočara, eto ja sad mogu to sad prvi put i slobodno kažem, birao godinu dana. Ja, meni je Dijana Vojvodić uradila dio triju prva. Zavaravila se. Jesi, jesi. Otkrila mi je minus 0,75 dioptri na desnom oku i minus 0,5 dioptri na levom oku. Gde su ti <laughs> ja sam verovali, godinu dana birao ra. Zašto? Zato što sam ja u negaciju. U to stanje da ja loše, da ja sam se istripao, da ja mislim, da, da ja dobro Loše vidim. izgledaš bez naočara sa naočarima. Pa ne, ne, ne. Ja sam bio ubeđen da ja dobro vidim. I nisam teo da prihvatim da ja ne vidim dobro. Smatrao sam se hendikepiranim u tom smislu. E onda sam posle jedno pola godine to prihvatio. I rekao, ok, super. Neću da nosim sočiva, to mi se ne sviđa. Ne sviđa mi se prvi, prvi put. s sočiva sam uh, prvi put iskusio sa tom. Ti si stavila prvo kontaktno na sočivu u oku i objasnila kako se stavljaju kontakt na sočiva. Uradila mi prvu edukaciju. Ljudi, ja sam svašta od naučio. Uh, <laughs> I onda sam prihvatio neću da nosim sočiva hoću da nosim naočare ja nisam mogao da nađem ram. <laughs> ja sam godinu dana birao ram. Šta je problem? Nije bilo problem u tome kako meni ram stoji i koliko on košta. Problem je bio prihvatanje mene s naočarima. Ja nisam bio psihički spreman. Ja nisam... Uh, imao sam averziju prema naočarima. Tek onog trenutka kada sam uh, se spremio da nosim naočare, ja sam kupio naočare. Sad imam dvoje i imam jedne u, u, da kažem, u planu da uradim, ali nikako da poručim stakla. I sad volim načer, jako volim način, nekako su mi prirasle srcu. Diki, šta bi posadili ljude kako da kako državaju zdravlje očiju? Pre svega da redovno idu na kontrole, da vide mm -hmm. da, li, da li im treba dioptrije ili ne. Da nose adekvatna dioptrijska stakla, zavisno od sad smo pričali, ako, neko se, ako je neko programer, mora imati stakle sa zaštitom za računar. Ako je vozač, ne postoji razlog da nema stakla za vozače. Da nose adekvatna dioptrijska stakla ako su im potrebna. kažem A sunčane naočare svakako. Da, to da ne pričamo. je, oštećen. Tako je. I struč. deca sunčane naočare obavezno. Deći oko propušta sa 30, čak možda i više posto uve zraka i svega više nego, nego oko odrasle osobe. Um, kako savjetaš pacijente koji, kod kojih dođe do promjene dioptrije oni osjete da se nešto promijenilo? Osjete nešto drugačije? Šta im kažeš? Da će to proći, da neće proći? Da je to normalno? Um, um, znači, ako ja sad ako ima je porasla minus... dioptrija? Da, na primjer. Pa prosto objasnim situaciju do, zašto je došlo do promjene. Mhm. Uh -huh. Mislim, nema razloga da, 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 se neko plaši promene dioptrije. Najčešće, najčešće, ljudi su minus dioptrija kod dece. Te promene su, da kažemo, roditelje plaše jer minus raste kad raste oko kad raste dete. I tu je potrebno malo opreznije, opreznije pristupiti. Meni se nekad davno desilo, sad si me podsjetio, kad sam tek počela da radim, došla je devojka 15 godina, na primjer, sa nekim malim minusom. I ovaj, pitala me, hoće li meni ova dioptrija nestati? Ja sam naravno onako sva važna rekla, neće nestati. Nosit ćeš naočare sad stalno. I ona je počela da plače, neutešno da plače. <laughs> to je bilo neiskustvo. <laughs> Sad sam pažljivija, svakako posebno kod tinejdžera sa, sa, sa tako nekako... Šta? Meni se desila jedna situacija, uh, davno, predno pet godina. Ili nije tako davno kako god. Ovo, se da je devojci, davno je pred 20. Desila, da, desila se situacija da je djevojci opala dioptrija, objektivno. Nosila je, na primjer, minus dva refraktometar, odnosno aparat koji mi koristimo za merenje dioptrije. Koliko je ta devojka imala godina? Dva, pa skoro, tri, skoro 30, <laughs> skoro 30 godina imala. nosila minus 2, a refraktometar izbacivo 1,5. Dioptrija od minus 2 i sa minus 1,5 ostvarila je apsolutno istu vidnu oštrinu, 100% od 100%. Mi smo smanjili tu dioptriju, međutim ona nije dobro reagovala na to. Kada smo mi provjeravali da li su naočare dobro urađene, da, nije neka greška do nas, ona je vjerojatno dalje... imala hiperkorekciju Tako na je. koju se navikla, da. Da. E, kako šta savjetimo te pacijente? Samo da se navikavaju. Pa ja uvek savjetujem s tim, tim situacijama da se naviknu na manji minus. Jer ne postoji razlog da se nosi ta hiperkorekcija. stvara neudobnost. Kod, kod, rada, kod pro, funkcionisanja nema. jeste u životnom, u radnom prostoru. Diki, uve zračenja, leti, zimi, da li je pristupačno? Znači, ljudi, da znate, ako, evo sad, odmah, zašto pitam to dijeno, ako nema sunca, da li znači me, da nema zara... Uve zraka ima sigurno. <laughs> Svi koji nose zaštati? fotostakla, posebno neke novije generacije koje imaju fotoćelija reaguje i na uve zračenje znaju i kad je oblačno i kad je onako tmurno i mračno da fotostaklo dobije malo boje, znači da uve zračenje je tu. Mm -hmm. Treba nositi dioptrijska, dioptrijska stakla sa uve zaštitom. Sunčana stakla sa uve zaštitom. Mislim, kako mažemo ko kožu, kako se štitimo lice, telo, kožu od uve zraka, oči, treba da čuvamo još i više. Dijana, hvala ti. Hvala ti što si bila gošća. Bilo mi je zadovoljstvo razgovarati sa tobom. Dragi gledalci, ja se nadam da će i slušalci, nadam se da će i vama biti zadovoljstvo da slušate Dijenu. Hvala ti još jednom. <laughs> Čujemo se. Hvala tebi, Jovane. Vidimo se. Ćao!